s vama. Draga braće i sestre, slavimo 4. nedjelju Uskrsa. Ova nedjelja je malo više stvari se slavi danas. Naša Sveta Marija Crkva slavi svoga novoga papu. Pa eto, zahvaljujemo Gospodinu našem First American Pope, prvi papa Amerikanac, pa eto, Bogu hvala na njegovom veličanstvenom imenu, na lavu i na svim papama koji se tako zvali. Ako gledate kroz povijest, svaki papa koji se nazivao lav je bio nevjerojatno snažan svet čovjek. Također danas Sveta Majka Crkva slavi nedjelju dobroga pastira, pa molimo za duhovna zvanja da Gospodin pozove i iz naše župe one koji će navježiti Isusa Krista, bilo to časa sestre, đakoni, vjeroučitelji, pa na kraju krajeva svećenici, mukra, eto i papa. I slavimo Majčin dan u Svetoj Euharistiji, dok molimo Gospodina za naše osobno obraćenje, zahvaljujemo također na našim majkama. Pa eto, molimo za naše majke, budemo Bogu zahvalni našim mamama. Let's be grateful for our mommies.